Dobar dan i dobrodošli. Prema onom našem programu koji sam stavila na plakatu o ponavljanju gramatike, na red su došli nepravilni glagoli. Ovaj video snimam zbog toga ako se slučajno netko pita zašto sada izdvojeno radimo nepravilne glagole. Pa malo samo da objasnim. Znači, na kraju vašeg udžbenika postoji tablica slična ovoj. Ovo sam samo stavila primjera radi da vidimo što uopće ona sadrži. Dakle, za razliku od pravilnih glagola koji se ponašaju u glagolskim vremenima prema određenim pravilima, nepravilni glagoli ta pravila ne poštivaju, već znači da ih moramo naučiti na pamet. Da različimo prvo tablicu. Dakle, prvo imamo osnovni oblik ili infinitiv, koji je znači bez ikakvih dodataka, odnosno nema svoju formu. To su svi oni glagoli koji u hrvatskom jeziku završavaju na ti ili na či, recimo hodati, pjevati, ići i tako dalje. Drugi stupac se odnosi na simple past ili past simple i upućuje nas kako se oni ponašaju, koji je njihov oblik u tom glagolskom vremenu. I zadnji je past particip, koji nije isključivo vezan za jedno glagolsko vrijeme, već se koristi u nekoliko slučajeva. Ono što ćemo mi koristiti, odnosno ponoviti, je znači past particip u službi present perfecta i pasiva. Znači, zbog čega ih sada ponovo učimo, odnosno ponavljamo, u kojim slučajevima su nam potrebni, znači za izricanje past simpla, to smo sada rekli, za izricanje present perfecta i za izricanje pasivnih oblika. Malo ćemo se samo pozabaviti past simplom, znači kako tvorimo past simple, pravilni glagoli dobiju nastavak ed, a nepravilni to je onaj, znači drugi stupac, evo ovo što vidite, evo, znači moramo ih znati na pamet, pa imamo ovdje recimo eat, ate, speak, spoke, have, had. Znači, da bi uopće mogli izraziti prošlost, moramo ih znati na pamet. Što se tiče present perfecta, u njemu koristimo treći oblik, znači treći stupac, past particip, kako? Na način da ga kombiniramo s pomoćnim glagolom have ili has. Pa, drugi dio, odnosno glavni glagol je, ako je pravilan, dobija nastavak ed, kao recimo u primjeru decide, de finished. Ako je nepravilan, onda svoj oblik koji je zadan, recimo lose, lost, choose, chosen and go, gone. Što se tiče pasiva, to je jedno novo gradivo koje smo radili u 8. razredu, u 4. mjesecu. Koristimo ga kao dio predikata u kombinaciji s glagolom biti. Naprimjer, our turkey was eaten by the dog i znači koristimo koji oblik, eat, ate, eaten, koristimo znači u pasivu isključivo past particip. Što vi trebate napraviti? Trebate ponoviti naravno tablicu nepravilnih glagola, onu koja vam je na kraju udžbenika. Postavit ću kviz, pa ga trebate riješiti, uslikati, ući u svoju mapu, pogledati jedan kratki pregled s YouTube-a i sa sljedeće stranice, znači precrtati, prepisati ovu tablicu u bilježnicu i dopuniti. Molim vas lijepo da pišete onako da ja mogu to pročitati. Zaista imam velikih problema s čitanjem vaših rukopisa, a još više problema sa uslikanim materijalima. Molim vas da to bude zaista meni čitko. Okay, that would be all for today. Bye.